Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u Gradsku špicu. Moj današnji gost je Vladimir Andrić, predsjednik Vijeća Gradske četvrti Stenjevec, s kojim ćemo razgovarati o problemima u njegovoj gradskoj četvrti, ali i najavljenoj reformi mjesne samouprave. Gospodine Andrić, dobar dan, dobrodošli na Mrežu TV. Hvala lijepo na poziv, dobar dan. Evo, kako smo rekli, svaka gradska četvrt ima neke specifične probleme, pa koji problemi to muče vašu gradsku četvrt? Pa ne možemo to reći da su to nekakvi baš pravi problemi. Prvo su bili slatki problemi, obzirom da se ove godine povećao proračun za skoro duplo. Ali se javio problem s time da smo dosta kasno počeli sa malim komunalnim akcijama, tek negdje 1. svibnja. E sad, znate što znači kada duplo više novaca morate još kraćem vremenu odraditi, potrošiti. Tu su bili prvi problemi, malo, ja moram reći, slatki. Za sada dosta dobro odrađujemo male komunalne akcije, bliži se kraj godine. Odradili smo dva rebalansa. Mislim da ćemo uspjeti u jako visokom postotku, nadamo se preko 95%, odraditi male komunalne akcije. I želimo da nam ovo vrijeme, kako je danas, sunčano, potraje još jedno 2-3 tjedna, da uspijemo to do kraja dovršiti. Od onih problema koji jesu, to su problemi, ali nisu to problemi Vijeća gradske četvrti. To su problemi koji proizlaze iz nekih drugih stvari iz grada Zagreba. I obzirom na to, nismo u mogućnosti riješiti neke stvari koje smo tražili od grada Zagreba. A to su Trg Ivana Kukuljevića, to su projekti za obnovu i proširenje doma zdravlja, to je vrtić, to je Škorpikova ulica, Kreše Golika. Evo, to su nekakvi problemi. A ono što je... Tako nekakve crne točke u četvrti. Da, koje jesu. A ono što se mogu pohvaliti, što mi je drago, da smo dvije stvari, a to je jedan semafor na ulici Ivana Brlić-Možuranić i dva ugibališta kod srednje škole Lucijanke napravili ove godine nakon 6 godina u ladici imovinsko-pravnih odnosa borbe za ta ugibališta i ovog semafora. To nam je jako drago. Uspjeli smo riješiti do kraja Staru Samoborsku. Evo, to su neke stvari s čim smo zadovoljni, a ovo s čime nismo, to je ono što proizlazi iz, ajmo to tako reći, loše organizacije grada Zagreba koji više ne može pratiti ovoliko novaca po gradskim četvrtima u ovako kratkom vremenu. Evo, samo ste nekako spomenuli i sa svim nekakvim gradskim zastupnicima i predsjednicima vijeća, nekako se uvijek provlači ta neriješeni imovinsko-pravni odnos i koliko je to problem kod vas taj? Projekti se ne realiziraju jer, eto, nisu papiri riješeni. Tako je. Što da vam kažem? Kad Trg Ivana Kukuljevića kao takav i ulica sa sjeverne strane, Ivana Brlić-Možuranić i Antuna Šuljana sa južne strane, nisu riješeni papiri i imovinsko-pravni odnosi. Ja mislim da je tako u cijelom gradu Zagrebu, jer nakon početka 90. godina, ako su se neke stvari financijski odradile, dogovorile, nisu se odradile papir na to. I tu se sad, nakon 20-25 godina, javljaju problemi koji nama, vijećima gradske četvrti i mjesnim odborima, stvaraju probleme za one stvari što želimo riješiti, a to su ulaganje u infrastrukturu, u škole, u vrtiće, u ceste, u vodovod. Evo, to je to. I naravno u taj Trg Ivana Kukuljevića u Španskom, koji nakon svake obilnije kiše poplavi. Da, poplavi. Već niz zadnjih godina pokušavamo taj problem riješiti. Međutim, uvijek se za to na neki način optužuje Vijeće gradske četvrti, niste tražili. Dakle, prije svega imovinsko-pravni odnosi, zatim nabava i samo nabava. Zapravo, o čemu se radi? U gradu Zagrebu, grad Zagreb raspisuje natječaj za projekte, za izvođača i uglavnom te projekte dobijaju uglavnom jedni te iste ljudi, 2-3 firme, koje kad dobiju taj posao ili nisu kvalitativno i kvantitativno sposobni odraditi i dešavaju se greške. I to nam se u par navrata desilo od jednog te istog izvođača projekata, tako i Trg Ivana Kukuljevića i tako neke druge ulice na kvartu. I onda se desi ovakva stvar da se ne može ići dalje u projekt, u izgradnju, u izvođenje radova, ako projekt sam po sebi je manjkav, pa se mora dorađivati. Dakle, to nije do nas, to je do organizacije strukture rada u gradu Zagrebu. I uglavnom, dešavaju se ovakve probleme. I to se razbija na nama, na mjesnim odborima, na malim građanima. Znači, problem na trgu je manjkava gradnja. Je problem nabave i projektanta koji je radio taj projekt za oborinsku odvodnju na Trgu Ivana Kukuljevića.
kad već govorimo o tim kišama, kiše nekako stvaraju i probleme u Škorpikovoj. Pa? A to je već problem u samom projektu, jako loše napravljeno. Ne znam kada će se to ispraviti. Svima nama, svi mi želimo da ne budu jake kiše. Pa da se tu i tamo nekad i zatvori ta Škorpikova, bilo bi to u redu, kad bi Stenjevec kao takav imao više izlaza na Zagrebačku ulicu i na Bolonju. Ali to je najveći izlaz. Ono malo što ostane još na Zagrebačku i na Aleju Bolonje, dva izlaza, to je premalo za 55.000 stanovnika. I tu se onda javljaju čepovi, a tako je, kao što znate, i na Teranju i u nekim drugim gradskim četvrtima grada Zagreba. Nekako, evo, dva primjera sa problemima sa odvodnjom. Kada se može očekivati uopće da se krene u rješavanje tog problema, a kada će se taj problem uistinu riješiti? Pa, pravu informaciju točno za Škorpikovu ne znamo. Odvodnja Vio, koji nam radi projekte i izvođači, u nekim situacijama nisu krivi za to. Imamo problema zato što te projekte po kojima Vio radi, ne rade oni sami. I kada se napravi projekt, čim dođemo na ulicu, na teren, vidimo da projekt je manjkav. Zatim, prve dvije godine našeg mandata čak nismo ni mogli raditi kao vijeća gradske četvrti nekakve projekte i poslove odvodnje i kanalizacije. Sad, zadnje godine i pol dana možemo i možemo se pohvaliti da smo dobili 6 građevinskih dozvola, od kojih smo kao vijeće isfinancirali 3, a to su ulica Dolina Odvojak, to su ulica Otona Postružnika, Oranice, Tušilovička, a ono što smo ostavili gradu na neki način da druge 3 ulice odradi, nisu napravljene. Prvi Oranički vodovod upravo zbog projekta Donadinijeva, za koje je riješen i izvođač radova, međutim dalje se još stoji. Dakle, vijeće sa svoje strane, svoj malo novaca što ima, uspjeva svoje obaveze koje sebi da zada napraviti, a grad ne. U čem je problem? To moramo pitati za načelnika. Ne bi izlazili van sa nekakvim problemima? Pa ne znam na koji način se to financira, na koji način se radi. Vjerujem da tu i sam Vio, ako su već u nabavi prošli izvođači i sve, zašto ne ide, da li nema novaca ili se ne želi. Ali s druge strane vidimo da se na istoku grada to puno radi u tom smislu. To je nekakva druga priča koja definitivno nije na čast gradonačelniku, a to će, nadam se, građani ovog zapadnog dijela i pokazati na sljedećim izborima. Osim poplavljanja Trga Ivana Kukuljevića u Španskom, imamo i problem sa Domom zdravlja. Eto, kada će se to riješiti? Rješavanje imovinsko-pravnih odnosa je u tijeku već 6. godina. Dosta dugo to traje. Pa tako nam je sudstvo. Neka traje po 10. Nadamo se da će biti to prije gotovo. U tu definitivno se ne želimo miješati, nemamo što reći, nismo za to stručnjaci. Na nama je da pričekamo, a na onima koji za to trebaju biti zabrinuti, da ovi ljudi nemaju na Stenjevcu kvalitetnu zdravstvenu zaštitu, da imate dom zdravlja koji je već truli, koji je rađen prije 30 godina za nekih 30.000 stanovnika, a sad nas je 55, to je jako loše. Imate kako obećanje iz gradske uprave? Kada bi osim da su za sljedeću godinu u budžet, odnosno proračun, stavili 500.000 kuna za projekt, a projekt je već jedan gotov godinama. Zašto ponovo stavljati novce ako se zna da postoji projekt? Treba ga samo obnoviti, treba ga samo izvaditi iz ladice. To moramo pitati grad Zagreb. Evo, pred nama je 47. sjednica Gradske skupštine na kojoj će se pred gradskim zastupnicima naći reforma mjesne samouprave. Znači, to se direktno tiče vas, predsjednika Vijeća gradskih četvrti i mjesnih odbora. Ta reforma mjesne samouprave dio je okosnica Bandićevog predizbornog programa, pa evo, predlažem da pogledamo jedan prilog. Razvojni potencijali mjesne samouprave u gradu Zagrebu prva je tema stranačkog savjetovanja stranke Milana Bandića, s kojom je i službeno krenuo u kampanju za lokalne izbore. Razvoj mjesne samouprave bit će Bandićev prioritet, jer, kako kaže, nije normalno da se odluke o tome koja će ulica biti asfaltirana ili koji će park biti uređivan donose u gradskoj upravi ili vijeću gradske četvrti,
Odlučivati o tome moraju mjesni odbori. Jasan je Bandić koji obećava da će u idućoj godini za rad mjesne samouprave biti izdvojeno 15% proračuna, odnosno 814 milijuna kuna. Već svaki čovjek mora u Zagrebu na početku 21. stoljeća dobiti priliku da na kvalificiranom mjestu izrazi svoje ideje, predloge i potrebe. Kako bismo to ostvarili, moramo vijećima gradskih četvrti i vijećima mjesnih odbora dati punu pravnu osobnost. Ponovit ću. Moramo vijećima mjesnih odbora i gradskim četvrtima dati punu pravnu osobnost, više ovlasti i ono što je najvažnije, čega nema u Hrvatskoj zadnjih 26 godina, i značajno više novaca. Kako je vaše mišljenje o najavljenoj reformi? Najavljena reforma je točka broj 1 na sjednici Gradske skupštine grada Zagreba. Svaka točka dnevnog reda do sada je vijećima gradskim četvrtima upućivano na informaciju, na znanje, ili se od nas tražila barem nekako povratna informacija. Međutim, prvi put u 3,5 godine da gradonačelnik nije stavio na točku, prvu točku dnevnog reda, oznaku 8, 9 ili 9, 0, koja je upravo objašnjava ovo što sam malo prije rekao. To samo govori koliko se od vijeća i gradskih četvrti i mjesnih odbora skriva, a upravo će na njih najviše uticati ova promjena statuta. Drugo, iz ovoga što je rekao gradonačelnik, meni stvarno nije jasno da li on ima prave informacije kako se radi na terenu ili nema, ali mjesni odbori su, ajmo to reći, izmišljotina gradonačelnika. Gradski četvrti isto tako. U zadnjih 8 godina ja sam bio prve 4 godine u mjesnom odboru, sad sam 3,5 godine predsjednik vijeća gradske četvrti. Dakle, znam kako funkcioniramo. I na neki način to funkcioniranje mjesnih odbora i gradskih četvrti vijeća su stvarno se napravile sa jedna dobra simbioza. Shvatili smo da ako nismo zajedno, da jedino zajedno možemo nešto napraviti za našu četvrt, za našu bazu, za naše ulice. Neistina je da mi odlučujemo koje će biti, a ne mjesni odbori. Mi radimo prioritete mjesnih odbora. To mjesni odbori naprave u 11. i 12. mjesecu. Nakon toga sjednemo se zajedno u vijeću i svih mjesnih odbora i kažemo imamo toliko novaca, toliko imamo za vrtiće, toliko za škole, toliko za ceste. Zajedno izaberemo po ključu da i svakom mjesnom odboru odaberemo nekakav park i to radimo. Ovo je neistina. Ovo je neistina. Gospodin gradonačelnik mora znati, treba znati da se upravo iz mjesnih odbora od ljudi koji komuniciraju sa ljudima dobijemo informaciju koju oni kroz svoje sjednice i zaključke daju nama u vijeće gradske četvrti i mi onda ispoštivamo njihove zahtjeve obzirom na novce koliko ih imamo. I to je prava istina i tako se radi. Ovo je samo izgovor da se na neki način opravda neučinkovitost grada Zagreba, što sam rekao prije par minuta, da više ne može pratiti ova vijeća mjesnih odbora i vijeća gradskih četvrti. Hvala lijepo da treba više novaca i nekakva samostalnost, decentralizacija. Ali vi, da bi to napravili toliko količinu novaca, sad smo već na granici izdržavanja da to možemo riješiti, morate stvoriti preduslove da bi se to moglo napraviti. A to su vijeća gradskih četvrti, to je više stručnog osoblja, to je dobra ideja na koji način organizirati mjesnu samoupravu. Pa ovo se sve trebalo napraviti jedna javna rasprava, da nam neko kaže, gledajte, tako je u ovoj državi, tako je u ovom gradu. Idemo onda usporediti nas i vidjeti gdje štekamo, gdje možemo nešto unaprijediti i napraviti zajednički model. Ovako, za mjesec dana reći idemo u izmjenu, a nisi pitao one kojih to najviše se tiče, a da bi se s time pokrilo nerad, nestručnost, neorganiziranost grada Zagreba, dat ću vam samo primjer. Mi smo ove godine od grada Zagreba tražili da se uredi ulica Krešimira Gornjaka. Ljetos. Krenuli su radovi 1.9. Nakon 15 dana, nakon radova, došla je plinara i rekla je mi tu sljedeće godine kopamo. Kakva je to koordinacija grada Zagreba unutar njihovih struktura, da smo morali gore staviti 6 cm asfalta da izdrži do sljedeće godine, koje će propasti. Znači, koordinacija radova uopće ne postoji. I onda se to na neki način takve stvari prebaci u vijećima. Ne,
Hvala lijepo gradonačelniku. Mi možemo i znamo. Nas je 6 mjesnih odbora. Svaki predsjednik mjesnog odbora, svaki vijećnik zna točno na koji način vijeće funkcionira i da ravnopravno raspoređuje sredstva i da su upravo njihovi zahtjevi ili upravo njihove zahtjeve mi ispunjavamo. Mi nemamo svoje zahtjeve kao vijeće. Mi dobijemo prioritete mjesnih odbora i građana koji tijekom godine nam nekakve zahtjeve daju. Dakle, ovo što je rečeno sad na ovom prilogu, ovo je neistina. Svim građanima grada Zagreba i Stenjevca i oni koji razumiju na koji način funkcioniramo, znači da je ovo neistina, da je ovo, ajmo sad reći, laž. Što bi vama kao vijeću gradske četvrti točno značila prava decentralizacija? Što bi nama značila prava decentralizacija? Pa, možda sam ja jedinka koja ne bi trebala reći mišljenje za kompletnu decentralizaciju, ali da na neki način stvorimo uvjete. Dakle, da imate prvo za ljude koji će raditi urede. Gradsko četvrt Stenjevac nema svoje urede. Tražili jesmo od grada Zagreba izmjene GUP-a da napravimo svoju zgradu i svojih novaca nismo dobili. Ne možemo dobiti. Danas smo u poslu sa Dravču u Sigetiju 2. Ne žalimo se, ali za ono što se predlaže, za količinu novaca koja se predlaže, mislim da za to treba stvoriti nove uvjete u gradskoj četvrti. Ako ćete vi imati decentralizaciju, onda trebate urede i za porezni ured, za ljude koji će raditi natječaje za sve druge stvari. A druga stvar, nije definirano što će vijeća preuzeti, koji je taj dio posla, djelokrug rada, ko će to financirati, da li su ta sredstva za financiranje radova ili plaća. Što se dešava? Prebacite ljude iz grada kod nas na Stenjevec, mi ćemo njima davati plaće i dobit ćete manje novaca na što imate. Što danas znači povećanje 5 do 15%. Grad Zagreb će, koliko sam čuo, dobiti manjak u sljedećoj godini 700 miliona kuna, a vi obećavate 500 miliona više. Znači, 1,2 milijarde vi morate naći da biste mogli isfinancirati ovakvu ideju. Odakle? Negdje to morate uzeti. Neko to neće dobiti. Da li ćemo dobiti naša vijeća, to sumnjam. Ova autonomija vijećima gradske četvrti, mjesnim odborima, daje tu nekakvu autonomiju, no to nije dovoljno. Što bi se još trebalo napraviti? Treba se prije svega upoznati ljude sa načinom funkcioniranja gradske četvrti i vijeća. Način na koji sad radimo, ajmo reći da, reći to otvoreno, ima vijeća stvarno koje rade kod nas. Zaposlenje se s tim ne mogu reći, svi su odlični, svi stvarno rade svoj dio svog posla. Ljudi samo moraju otići na teren, a ljudi to znaju, građani to znaju, kod nas već poznaju. Izađite u Stenjevec, pogledat, vidjet ćete da je sve stvarno jako puno je napravljeno. Ni mi sami, osim da netko kaže dajte nam više novaca, nemamo tu točnu ideju, nemamo znanje. Dakle, moramo se sjesti, moramo napraviti raspravu. Ne mogu reći ja to znam do kraja, ne mogu to znati. I ako krenete od tog početka, to je onda pravi početak. A ne ako ste puni sebe tašti i mislite da znate sve na svijetu i s time krenete, mislim da to nije dobro. Treba pogledati kako rade drugi, svi se zajedno za stol i mislim da je to pravi način. Ovako, konačnici stvarno ne bi vam znao reći što, kako i na koji način. Ne mogu to sam, trebamo to napraviti svi skupa zajedno. Ovom reformom vijeća gradskih četvrti ne dobivaju pravnu osobnost i svoje žiroračune kao što već godinama se traži. Da, prije jesu postojali žiroračuni, ali možete shvatiti prije 15-20 godina bilo je manje stanovnika, bilo je manje novaca, bilo je manje zahtjevi za promet, bili su manje zahtjevi za koješta. Sada je to sve povećano. Kako se znači u žiroračunima? Jer oni nose i pravilno raspolaganje. Treba se propisati na koji način se raspolaže s tim novcima, s tim žiroračunima. To ko će potpisivati te žiroračune? Dakle, cijeli jedan niz poslova, informacija koje mi sad nemamo, a koje ćemo morati obavljati. Kako će ona osoba koja dođe na čelo
Hoće li biti profesionalac ili će biti koji ja sad volonter, to se uspjeti pohvatati, odraditi taj dio posla, to će biti jedan veliki upitnik. Znači vi još ne znate kako će ova reforma utjecati na vaš rad? Ne, zato što skeptičan sam jer ne znam s kime ću raditi, koliko ćemo raditi, koji su naši poslovi, koji su naše obaveze, mi to ništa ne znamo. Zato je potrebno odraditi ovu cijelu raspravu. Statut se mijenja samo onda kada vi već ste od prije imali nekakve usklađivanje sa zakonom ili ako ste imali nekakve izmjene. Ali ako mijenjate statut na način da ništa nije od toga, vi ste dužni provesti javnu raspravu. Neozbiljno je raditi raspravu za mjesec dana. Ovo trebate potrebati pola godine, godinu dana, a ne mjesec dana. Ljudi moji, kad provedete 8 godina i vidite kako grad funkcionira i shvatite nekakve stvari, mislim da je ovo krajnje neodgovorno prema ljudima, prema građanima grada Zagreba, da se na ovakav način mijenja statut i donose nove promjene koje će nakon svega u principu dovesti do kaosa. Jer predsjednik već ako postane profesionalna osoba, bit će u sukobu interesa. Biće član gradske, odnosno grada Zagreba. Biće, kako ćemo to riješiti? Onda automatski bježimo iz te jedne ideje, iz te jedne lokalne samouprave. Ako si ti profesionalac, onda nisi lokalna samouprava. Kako ćemo to riješiti? Evo, možda će sva pitanja biti nekako odgovorena 1. prosinca kada će biti održana 47. sjednica Gradske skupštine. Tada ćemo možda saznati više odgovora i također i vi. Vratimo se mi malo na vaše planove. Kraj godine je. Jeste već možda napravili planove za 2017. godinu? Što će se raditi? 6 vijeća Gradske četvrti Stenjevec već je donijelo svoje prioritete. Evo, ja sam danas već 3. dan sa kolegicom iz Zrinjevca i kolegicom koja se profesionalno bavi kod nas u vijeću Gradske četvrti na terenu. Obišli smo sve škole, vrtiće, obišli smo sva igrališta. Ono što nam radi Zrinjevac popisali smo. Za mjesec dana dobit ćemo prave informacije o tome koliko koštaju ti naši zahtjevi. Tako ćemo isto napraviti za tijekom sljedećeg tjedna sa Zagrebačkim cestama. To je ta procedura kako se radi. Dakle, dobili smo zahtjev od vijeća, obišli smo to, pokazali smo Zrinjevcu da nam pravi predračun za nešto. I kad to sve dobijemo povratnu informaciju, mislim da ćemo do kraja 1. mjeseca donijeti naš plan za sljedeću godinu. Nešto malo manje je od prošle godine novac za 2017. Ali dobro, ono što nam je želja nam je da natkrijemo tržnicu u Španskom, jer to nam je centar svega. Nemamo ni kina, nemamo ni kazališta, nemamo ništa. Tržnica nam je sve, ona je otkrivena. Kada je snijeg, kada je kiša, bila je vaša televizija, nemoguće raditi ljudima koji tamo rade, a i nama koji dolazimo kupovati. Na kraju krajeva, to nam je osnovna stvar za sljedeću godinu. Nadamo se da ćemo to uspjeti staviti u plan, ajmo sad to reći, još važeći plan malih komunalnih akcija. Idete sami u taj projekt ili tražite pomoć od grada? Možemo i sami, ali mislim da bi to grad trebao zajedno s nama ući u financiranje. Ako neće, napravit ćemo sami. Samo nam treba sad dozvola, trebamo dobiti projekt koji je bio od prije, treba ga ponovo staviti na stol, vidjeti što je plaćeno i idemo s time krenuti što prije. Koliko je uopće vrijedan projekt? I koliko bi trebala samo izgradnja? Pa projekt je vrijedan oko 2,5 do 3 milijuna kuna. E sad, ovisno koliko bi trebala, to bi bilo dobro na pet ljetnim mjesecima kada su ljudi na godišnjim odmorima i pripremiti se za jesen i za zimu. Nadamo se da će možda krenuti to i prije, ali evo, 2,5 do 3 milijuna kuna uložili bi u to i pomogli građanima Stenjevca da ipak dolaze kući suhi, a ne pokisli od snijega i od kiše tijekom cijele godine kad pada kiša. Evo, mi se nadamo da će iduće godine, eto, da će se nekako sve poklopiti, da ćete naći sredstva da se natkrije ta tržnica. Gospodine Andić, došli smo do kraja emisije. Hvala vam što ste bili moj gost. Hvala lijepo vama, hvala gledateljima vaše televizije. Poštovani gledatelji, bilo ovo sve za danas. Gledajte nas idući tjedan i ostanite uz program Mreže TV.